orijentirani prema blagodatima Sredozemnog mora, a na ovom prostoru nastale su i neke od najvećih europskih civilizacija. Sredozemno more je nekad u potpunosti bilo isušeno. To se dogodilo prije gotovo 6 milijuna godina, krajem geološkog razdoblja koje nazivamo miocen. Naime, u tom razdoblju klima je na jugu Europe bila izuzetno suha te je došlo do opadanja morske razine. Prag današnjeg Gibraltarskog prolaza koji se nalazi tu zatvorio se čime je Sredozemno more bilo odvojeno od Atlantskog oceana. Nastalo je golemo jezero, to je bilo Sredozemno more. Narednih nekoliko tisuća godina Sredozemno more se smanjivalo i isušivalo, dok se na njegovom mjestu nije ostalo suhi bazen, čije je dno u nekim dijelovima bilo i 5 km niže od razine današnjeg svjetskog mora. Prije oko 5,5 milijuna godina do tada suha klima promijenila se u vlažnu, a Sredozemni je bazen počeo rijekama dobivati sve više vode. Gibraltarski tjesnac se ponovno otvorio prije 5,3 milijuna godina, čime je nastala velika poplava koja je obnovila Sredozemno more. Ovaj događaj iz geološke prošlosti u znanstvenim krugovima poznat je pod nazivom Mesenska kriza saliniteta.